Vidi tamo nas gledaju. Ne, prvo nama okreni. Tako. Evo sam, to smo žena i ja. Idemo na svijet, put oko svijeta. Može? Aj, molim te, Freda. Kak ide? Daj, Nemo. A pa nemoj me tako. Ma nemoj tako. Nemoj, nismo se Nemoj da dosjeli. trošiti sam. Aj, Ti Nemo. je glavni. Čin. Šta tu snimate? A evo za jedan filmić malo. Ajde da čujem pjesmicu. Nemoj zadnje čekaj. Ko je lijep kadar, nikad ljepši. Šta si rekla? Da će ljudi bljuvat kad budu vidjeli šta se snima. Ko je još vidio neki njegov snimak koji je on snimao? Sve paci kad dođe. To ne postoji nigdje.